Sa samo 7 godina Toma Medvešek imao je svoj glumački debi na velikom platnu. 17 godina poslije toga gledamo ga u seriji Dar Mar kao Rafaela. Definitivno branim da je dobar i da je to sve neka mladenačka neiskvarenost. Želi vidjeti druge ljude, malo upoznat da pače ovo mjesto u kojem se nađe kao doma i nekako se osjeća kao doma. Iako mlad, skupio je već dosta iskustva, no ući u čaroban televizijski svijet serija bilo je pomalo izazovno. 2 tjedna mi je trebalo da se ono malo ufuram, jer mučilo me sve, kao puno teksta ima po danu za zapamtiti, još simultano, ako radiš u kazalištu možeš odmah doma ići štrebat svaki dan. Tako da mi je zapravo prva 2 tjedna su mi bila dosta teška. Ali onda sam shvatio da je to zapravo sve u mojoj glavi. Toma je odrastao s roditeljima glumcima, tatom Svenom Medvešekom i mamom Natašom Dorčić. No gluma mu ipak nije bila prvi odabir. Ja sam se odbio zapravo ono cijeli period prvog tih 15 godina prvih. Stvarno nisam htio uopće ni pomisliti da ću ja to biti. Ja sam na neki način odustao od sporta u potpunosti i kao probao dramsku u ZKM-u. Gdje mi je mama bila u angažmanu u tom trenutku i ja sam imao puno slobodnog vremena, rekao ajde, idemo probat. I onda sam shvatio da mi se sviđa. I kak 6 godina sam bio tamo na dramskoj i samo sam sve više shvaćao da zapravo bi ja to i mogao raditi. Prije toga, ovaj glumac bio strastveni sportaš. Mijenio sam ih stvarno češće nego čarape, ja kažem. Bilo je sve, tenis, plivanje, mačevanje, malo MMA sam trenirao. Nogomet, mali, veliki, košarku, odbojku u školi, sve ono da po pol godine, godinu. Iako u seriji glumi s bratićem Fabijanom Pavlom Medvešekom, gotovo se i ne vide, jer mjesto ispred kamera češće dijeli s glumicom Katarinom Adiracom te svojim televizijskim bratom i sestrom. A sestru u seriji Dar Mar glumi mu Magdalena Živaljić-Tadić, kojoj je ovo prvi veliki televizijski nastup. Ja sam oduvijek zapravo htjela imati braću, ja sam znači jedinica, nemam ni braću ni sestre i eto sad odjednom u seriji imam 2 brata koji onako toliko me štite i to sve što sam uvijek htjela imati, a nisam mogla. I eto to je zapravo odgovor na to pitanje. Glumačkoj ekipi u novoj sezoni se pridružila i Rada Mrkšić i to kao baba beba. Malo će se promijeniti, ali ne bitno, jer mislim da je lijepo zadržati ono što je kolegica stvorila kao lik, a sa druge strane činjenica je da ja svojom individualnošću moram donijeti nešto svoje, kako god čovjek pokuša se, ali nikako imitirati, nego jednostavno stvoriti lik koji će biti sličan onome i pokušati biti duhovit. Ne propustite i ovaj tjedan nove zavrzlame i dogodovštine omiljenih Dizmovčana.